Još jedna jako važna stvar oko Tuđmana, vi je u knjizi iznosite, a ne figurira u javnosti. Naime, Hrvatska je imala toliko mnogo komplikacija zbog navodnih pretenzija prema Bosni i Hercegovini. Vi kažete da ste svjedočili Tuđmanovoj orijentaciji, ali i jasnoj rečenici da su granice Bosne i Hercegovine nepovredive. 1994. kada je Mesić izlazio iz HDZ-a, on je rekao da izlazi zbog podjele Bosne. To zaokružite tvrdi gospodin Mesić. Ja to nikad nisam tvrdio, nikad nisam rekao. Jer ja svjedočim nešto drugo. Kad je trebalo se odrediti što sa Bosnom, BONS, predsjedništvo stranke, ja mislim čak i središnji odbor HDZ-a, donio odluku da se ide u Bosnu i da se politika Hrvatske prema Bosni implicitno nalaže cjelovita Bosna i Hercegovina u međunarodno priznatim granicama. I da HDZ Hrvatske prema HDZ-u Bosne i Hercegovine ide s tom i da se na referendumu zalažemo svim sredstvima da hrvatski narod iziđe na referendum i da glasa za cjelovitu jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. I to se ostvarilo. Ja sam bio, ja mislim 3 tjedna, nisam siguran, na prostoru Bugojna, Vakufa, Prozora, i održavao te skupove, to su bili nazvani sastanci, konferencije, simpoziji, dakle nekakva vrst savjetovanja i razgovora sa političkim faktorima HDZ-a iz cijele Bosne. I morate znati da ja mislim, bilo je 17%, čini mi se, Hrvata u Bosni tada, a da je lista HDZ-a imala 23,5% glasova. I taj moment, taj faktor je odlučio da Bosna ostane cjelovita. Zaslugom hrvatske politike i HDZ-a. Jer da Hrvatska nije glasala za jedinstvenu cjelovitu Bosnu, jer su Srbi bili apstinenti na izjašnjavanju, muslimani su imali oko 36 ili tako nešto posto, prema tome Bosne ne bi bilo. Ko je stvorio Bosnu i Hercegovinu? Naravno da muslimani, naravno i Hrvati, jer bez hrvatskog glasa Bosne ne bi bilo. A to je stav predsjedništva HDZ-a, izvršnog odbora HDZ-a, središnjeg odbora HDZ-a i Franje Tuđmana. Ali ne i Stjepana Mesića. Sad to je druga priča, ja u tu priču Stipinu, gdje on to vidi, što on zna, a ja ne znam, ja ne bi s njim išao u nikakvu polemiku oko toga. Kad čovjek nešto tvrdi, vjerovatno ima argument ili dokument. A Dušan Bilandžić kao znanstvenik kaže, nemam argumenta, nemam dokumenta, ali Tuđman je dijelio Bosnu. Mislim da tako razgovarati ne možemo. Znate? Jer moja 52 susreta zvanična, službena, sa predstavnicima međunarodnih faktora i predstavnicima lokalnih vlasti u Srbiji, govore nešto drugo. To morate množiti sa 3 dana, pa je to negdje onda 150 dana potrošeno, jer je zvanična politika Hrvatske, a to potvrđuje Tuđmanov govor u Saboru 1993. godine o Bosni i srpskom pitanju. Dakle, to je tema njegove ekspozea. I gdje on kaže, cjelovita jedinstvena Bosna u interes Hrvatske. Gdje on kaže, samo ako je ikako moguće, pregovorima i za zelenim stolom moramo riješiti srpsko pitanje u Hrvatskoj. Ma ok sa formalnim stvarima u Saboru, ali vi ste s Tuđmanom razgovarali u prilikama gdje su se najtajnije stvari razglabale. Nikad ja od njega nisam čuo, pazite, ima jedna, zašto se neki kače, njegovo glasno razmišljanje. Ako bi međunarodni faktor ili neko drugi dijelio Bosnu i Hercegovinu, onda Hrvatska mora zaštititi svoje interese, zemljopisne, povijesne, tradicionalne, političke i narodnosti. A tome je najbliže bio, vi ste spominjali Vance-Ovenov plan je bio najbliži nečemu takvom. Podjeli Bosne i Hercegovine. Točno. I nazvali su ga tigrova koža i šta je znaš to sve, ne? Da. Teško ga je bilo provesti, ali mora se reći da je za Hrvatsku bio povoljan, ali to je voda ispod mosta. Točno.